Kad je u pitanju zakon o ljekarničkoj djelatnosti, poznato je da mi nismo imali ovaj zakon o ljekarničkoj djelatnosti, odnosno da smo postupali sukladno federalnom zakonu i pravilniku. U novom zakonu o ljekarničkoj djelatnosti koji donosi naša županija, neke će se mjere uvjeti za otvaranje ovaj ljekarni, da tako kažem, liberalizirati, prije svega ovaj kad je u pitanju broj stanovnika na određenom području, što je ranije bilo limitirano federalnim pravilnikom. Dakle, mi to pitanje ćemo malo liberalizirati kako bismo otvorili tržište za sve one koji su zainteresirani baviti tom djelatnošću. Na što konkretno mislite kad kažete liberalizirati? Da li mislimo... Dakle, tih mjera nećemo imati. Ograničavajućih mjera. Što konkretno mislite na to kad ste rekli liberalizirati? Mislite da je možda previše ljekare? Recimo trenutno na području županije Zapadno-Hercegovačke, koliko ih ima? Dakle, niti mislimo da ih je premalo, niti previše, nego hoćemo da tržište odredi koliko će ih imati. To je liberalizacija tržišta.